Evo, Aleksandar Nikolić, sad ćemo da proverimo da li imamo našeg konzula na Skype uključenju. Imamo. Imenjače, dobro jutro i veliki pozdrav iz Beograda. Kako bi vi to rekli na jevrijskom, odnosno hebrejskom, šalom iz Beograda. Dobro jutro i šalom našim gledalcima i vama, Aleksandra. Ja sam onako možda malo više raspoloženija jer eto neke su loše stvari kod nas ne prošle, nego jednostavno iza nas su i moramo da budemo jaki da bi prebrodili dalje te stvari. Aleksandre, kako je bezbednosno stanje u Izraelu? Mi smo se čuli negde prošle nedelje, rekla bih, mislim da je bila sreda, baš je onako bilo napeto i u jednom trenutku mi smo čak i morali da razmišljamo o tome da prekinemo razgovor zato što ste vi morali da idete u sklonište i nekako za građane Izraela to je jedna potpuno očekivana stvar, ako tako mogu da kažem. Svi poštuju te bezbednosne izazove, odnosno bezbednosne naredbe u vidu sirene, jer tako čuvaju svoju bezbednost. Ali kao što sam rekla na početku programa, Izrael od samog svog formiranja i postojanja je navikao da se bori sa bezbednostnim pretnjama. Da, to je žalosna realnost, nešto na što se ovdašnje stanovništvo već u kolotečini naviklo. Vidite, od prekjuče posle podne nema zabeleženih borbenih dejstava, tako da se život oko i u samom pojasu Gaze postepeno vraća u svoju kolotečinu. Zapravo i ovaj put, zahvaljujući egipatskom posredovanju, okočan je ciklus, pa čak i eskalacija sukoba. Nažalost, kršenja potpisanog prekida vatre je bilo i ovog puta. Ovdje ne mislim na već poslovičnih sat vremena po stupanju na snagu primirja, već čak, vidite, 20 sati nakon što je ono stupilo na snagu. Naime, Islamski džihad je ispalio jednu raketu prema najjužnijem izraelskom mediteranskom gradu Aškelonu. Oglasile su se sirene, a raketa je pala na otvoreno područje, pri čemu nije bilo ni žrtava ni štete. Palestinska strana je tvrdila da je do lansiranja došlo kao rezultat tehničkog kvara, a otprilike pola sata nakon te pucnjave tenkovi izraelske vojske su odgovorili napadom na Hamasove borbene ciljeve u severnom delu pojasa Gaze. Drugim rečima, ova bliskoistočna zemlja, kao što ste lepo naveli u vašem uvodu, se vratila svojim unutrašnjim problemima, poput istorijskog društveno-političkog sukoba, zaista nezapamćenog ovdje oko pravosudne reforme, odnosno reforme pravosudnog sistema, kako je opozicija zove revolucije pravosudnog sistema, zatim dodatnih poskupljenja i onako nesnosne skupoće, a sada već i raspodele koalicijonih finansijskih sredstava. Konačno, ono što je najvažnije za naše gledaoce jeste da tragično poginula civilna osoba u gradu Rehovot, inače svetski eminentnom sedištu Vajcmanovog instituta, kao i među 32 povređene osobe, nema naših državljana, a mi ih i tekako imamo i u kibucima oko samog pojasa Gaze, kao na primjer kibucu Mageni ili u ranije pomenutom gradu Aškelonu. Znači, ima naših državljana, državljana Republike Srbije. Srećom, znači, među povređenima ih nema, a sa palestinske strane zabeleženo je 36 poginulih i 190 ranjenih. Da, evo, kako u Izraelu percipiraju ovaj krug sukoba i koja su očekivanja? Operacija Štit Izraela, kako je nazvana ovdje u Izraelu, znači Štit Izraela, je bila vojna operacija izraelske vojske u pojasu Gaze protiv organizacije palestinskog islamskog džihada. Ona je započela 9. maja u noći istorijski jevrejskog datuma Lag ba Omer, a završena je 5 dana kasnije, odnosno 13. ovog meseca. Tokom operacije ciljano je likvidirano 6 rukovodilaca islamskog džihada i više od 15 pripadnika ove organizacije, koja se u Izraelu tretira kao teroristička. Napadnuto je stotine ciljeva, uključujući raketne bacače, minobacače, komandna mesta te lokacije za proizvodnju naoružanja. A sa druge strane, Islamski džihad je na Izrael ispalio više od 1400 artiljerijskih raketa i minobacačkih bombi, ali je, vidite, čak petina njih otkazala i eksplodirala u samom pojasu Gaze, dakle unutar palestinske teritorije, time ugrožavajući tamošnje civilno stanovništvo. Ovo se ne dešava prvi put i nažalost civili su uvek ti koji stradaju sa obe strane. Novina je uspešno operativno presretanje korištenjem sistema Davidova pračka. Ono je prvi put isprobano 2018. godine, ali sada zaista tokom ove operacije dosta dobro reagovalo, a već čuvena Gvozdena kupola je presrela preko 430 raketa sa uspehom od zaista zavidnih 95%. Hamas nije aktivno ulazio u borbe, ali je Islamskom džihadu dao dozvolu da koristi lansirne jame svog oružanog krila. Vidite, one Islamskog džihada su bile potpuno onesposobljene delovanjem izraelske vojske. I vidite, Aleksandra, prema sopstvenim saopštenjima Islamskom džihadu su se priključili i Narodni front za oslobođenje Palestine, zatim Demokratski front za oslobođenje Palestine i konačno Brigade mučenika Al-Akse, ali suština je u nečem, rekao bih, sasvim drugom. I to je, rekao bih, suština ovog ciklusa neprijateljstava, Aleksandra. Dakle, prvo, Hamas kao suveren u pojasu Gaze nije aktivno i javno učestvovao u oružanom dejstvovanju, ali nije ni sankcionisan od Izraela, što ne sprečava ovo raketiranje u svojstvu suverena. Dakle, od njega se očekuje neka vrsta krovne odgovornosti kao suverena u pojasu Gaze, što je izostalo u sankcionisanju od strane Izraela. I drugo, ovaj krug sukoba je otvoreno pokrenuo Izrael, što nije bio slučaj kako Izrael percepira u ranijim krugovima, likvidirajući 3 lidera Islamskog džihada, koristeći odličnost obaveštajne službe i pinceta preciznost vojnog delovanja, što se moglo vidjeti u pogođenim spratovima praktično nedodirnutih višespratnih zgrada. I za kraj, naravno, Aleksandra, niko se ovdje ne zavarava da je ovo, nažalost, samo jedan od ciklusa neprijateljstava u potpunom odsustvu pregovora i aktivnosti na političkom iznalaženju rješenja ovog jednog od najdužih i najopasnijih globalnih sukoba. Aleksandre, hvala vam puno na ovim najsvežijim informacijama. Definitivno ono što je sigurno da uvek u bilo kakvim odnosima treba da se traži mirno rješenje, pa i ovakvim. Evo, koliko je Izrael dugo u bezbednosnim izazovima, o tome smo pričali. Nadamo se zaista da će jedan dan doći taj dan kada će Izrael moći, onako da kažemo, da spava mirno. Aleksandre, još jednom hvala i želim vam prijatan dan. Hvala i vama, i ako dozvolite, samo kad ste pominjali eliksir i Crvenu zvezdu, dodao bih i OFK Beograd, koji se po svemu slučaju, nadam se, baš sam o tome razmišljala. Ja znam da ste vi veliki fan OFK Beograda. Ja moram da kažem da sam ja emotivno vezana, pogotovo za 2014. godinu, jer je moj suprug tada igrao za OFK Beograd. I voljela bih iskreno, znam da se vraćate u prvu ligu, i voljela bih iskreno da vas vidim u Super ligi. Naravno, ako može da se ta prva liga preskoči pa da se odmah ide u Super ligu, bilo bi dobro, ali ajde da kažemo za neki godinu dana je realno, i definitivno da svi ovi momci koji su sada članovi OFK Beograda su velika imena, jesu to na neki način malo iskusniji fudbaleri, ali definitivno i sigurno je da će uvesti OFK Beograd ponovo u elitni rang takmičenja. Aleksandre, hvala puno. Samo da ureknemo nešto. Nećemo da ureknemo sigurno. Dobri ljudi stoje iza tog kluba. Hvala puno, čujemo se i vidimo uskoro.